3 godine i 48 hrvatskih svjetionika. U tim kratkim crtama mogla bi se opisati knjiga pod nazivom Legende svjetla, autora Jurice Gašpara, koja nam donosi priče o hrvatskim svjetionicima, ali ljudima koji su bili vezani uz te predivne građevine koje i danas ponosno i prkosno stoje. Svjetionici su moj život, znači to je krenulo kao priča mog života jer sam odrastao na svjetioniku. Kasnije malo i profesionalno sam se bavio tim istraživanjem kao profesor povijesti, da bi na kraju to prešlo u nešto sasvim neočekivano, da se napravi jedna, pa ja bih rekao, mala enciklopedija svjetioničarstva u Hrvatskoj, što do sad nije napravljeno. Samim time mi je drago da sam dio toga kao dijete bio upravo sin svjetioničara, a onda na kraju i evo neko ko je uspio obići sve te lanterne, što mi je najveći gušt na svijetu. Uopće mi nije bilo lako ići na te lokacije, ali kad sam počeo pisati knjigu, sklapati podatke, onda sam shvatio da je to najlakši dio posla. Obilazili smo lanterne po najtežim mogućim uvjetima. Znači nevere smo birali smo ona gruba vremena, stavljali malo glavu i u torbu. Mislim da je rezultat tu vidljiv u obliku slike, u obliku dobrih priča koje smo spasili od zaborava. Ova knjiga je samo početak, nakon nje slijedi i dokumentarni film. Sve to u režiji udruge Lux Mediterraneum. Dakle, naš četvorica, ja moram spomenuti Gordana Smadila, Igora Gojića koji je redatelj filma i našeg kapetana Vlatka Ignatoskoga koji nas je vodio i sigurno doveo do mirne luke, zahvaljujući čemu smo mi danas ovdje. Knjiga je ugledala svjetlo dana kao rezultat iscrpnog rada članova udruge Lux Mediterraneum, koji je uključivao planski obilazak svih svjetionika, razgovore s nekadašnjim i današnjim svjetioničarima i njihovim obiteljima, stručnjacima na području svjetioničarstva, pomorstva i pomorske povijesti, te istraživanja dostupne arhivske materije. Ostalo ih je 48 od 60 koliko ih je izgradila Austro-Ugarska država, naime ona ih je sve izgradila. Nakon propasti te države nekako se više ništa nije tako ni gradilo jer je to koštalo. U nekim današnjim mjerilima, ako ćemo o brojkama govoriti, izračunao sam da je prosječan jedan svjetionik koštao oko 12 milijuna eura. To je značilo napraviti pristanište, to je značilo napraviti put, to je značilo napraviti bunar, izbušiti to, donijeti taj materijal, platiti ljude i na kraju napraviti građevine koji dan danas odolijevaju nevremenu. Svjetioničar bez svjetionika ne može, svjetionik bez svjetioničara ne može. Tako da na kraju te zgrade moraju imati čovjeka da bi one opstale, a uostalom to su spomenici kulture koje smo tek počeli vrednovati. Ja se nadam da će možda i ovaj naš projekt Legendi svjetla utrti jedan put ka tome da se to vrednuje i na još jedan kvalitetniji način. Evo i za sam kraj podatak, najstariji svjetionik na obali gdje se nalazi. Dakle, Savudrija je 1818. godine, iduće godine je okrugla 200. obljetnica kad je car Franjo II. Prvi osobno upalio svjetlo na Savudriji. Mi smo se nekako i žurili da ovo napravimo kako treba. 4 godine smo radili i htjeli smo da se zaokruži upravo na tu obljetnicu. Nadam se da smo u tome uspjeli. Do godine ćemo svjetlo vjerojatno paliti u Beču. Također, sama knjiga velika je fotodokumentacija svjetionika koji su fotografirani u svim vremenskim prilikama i neprilikama. Ujedno, spomenuta knjiga predložak je i dokumentarnom filmu koji će također u skoroj budućnosti biti predstavljen hrvatskoj javnosti.